Omladinski dom u Grčici, maratonska priča koju je svaka garnitura vlasti podgrijavala u vrijeme izbornih kampanja, a nakon toga potiskivala na margine aktuelnosti kada su infrastrukturni projekti u pitanju, tvrde mještani. Ova tema sada je iznova aktualizovana, ali ne zbog toga što je neformalna izborna kampanja već počela, već zbog činjenice da za gradnju omladinskog doma postoje obezbijeđena značajna sredstva. Dom bi napokon trebao da krenje sa izgradnjom sada u septembru. Kao što rekoh, po nekih informacija, navodno je i izvođač radova izabran i sve, ali eto, čekamo taj trenutak da konačno krene sa tom realizacijom tog projekta kojeg čekamo mnogo godina. Oko 400.000 konvertibilnih maraka svakako je cifra za uspješan početak gradnje objekta koji će obradovati mlade i njihova udruženja, ali i druge starosne strukture ovog dijela Brčkog. Tu planiramo nekih, hajmo reći, neka kulturno-umjetnička društva, tako neki, hajmo, kako bih sad rekao, neke sekcije i tako da možemo održavati. Tako da svakako će poslužiti taj prostor u dobrobit svih mještana Grčice. Na sasvim suprotnoj strani, kada je ugled mjesne zajednice Grčica u pitanju, jeste ova popularna rupa, kako je građani zovu. Predsjednik mjesne zajednice kaže da, koliko on zna, u konkretnom slučaju sve je pravno regulisano, no šta dalje, niko tačno ne zna. Ta rupa stoji tu preko 20 godina. Tu je zamišljen jedan poslovni objekat, stambeni poslovni objekat, gdje je zamišljena i pošta i banka i za mnoge, ajmo reći, druge svrhe. Sve je to bilo lijepo na papiru i priča i sve to. Međutim, kao što vidite, preko 20 godina to stoji. Najgore je to, kaže Pantić, što su ugrožene kuće koje se nalaze okolo, od potencijalnih odrona zemljišta, ali i od sugrađana koji u ovim iskopinama za nesuđeno stambeno poslovno zdanje Grčice vide nelegalnu, ali idealnu deponiju smeća. Velika mjesna zajednica, velike i potrebe. Urađeno je puno, ali puno toga i fali, kažu ovdje. Neke ulice su, na primjer, posve problematične. Tu bih svakako izdvojio ulicu Pavla Savića. Ta ulica je na posljednjem sastanku mjesne zajednice dosta ljudi je bilo iz baš te ulice koji su potvrdili da je neki zadnji put, hajmo reći, asfaltirano 70-ih, 80-ih godina i gdje se recimo nalaze Teslini akumulator ispod tog asfalta. Još je prilično toga na spisku želja i potreba više od 7.000 stanovnika Grčice. Samo jedan arteški bunar za cijelo naselje. Ima jedna česma i na početku već pominjane ulice Pavla Savića, koja uz to i veoma markantno izgleda, ali joj je nedostatak što iz nje ne teče voda. Mještani traže da se ona osposobi. Za ublažavanje saobraćajne nekulture prepoznati su usporivači na ulicama i niz toga još voljeli bi stanovnici Grčice da se nađe i u njihovom kvartu. Izborna kampanja svakako je prilika, šali se predsjednik ove mjesne zajednice.